Iako je poželjno da se žene tijekom trudnoće ne izlažu stresu, upravo ih je nova odluka riječkog KBC-a izbacila iz takta i prilično uznemirila. Barem one koje na porod planiraju doći u pratnji supruga. Ta podrška zbilja puno znači kako rodiljama, tako i očevima, odnosno i zakinuto je pravo očeva da prisustvuju u tom trenutku, za kojeg nažalost neće biti reprize. Odluka nije donesena na razini cijele države, tako da neka rodilišta još uvijek dopuštaju tu pratnju, koja mislim da nemaju ništa sad bolju situaciju nego što je u Rijeci i okolici epidemiološku. I smatramo, s obzirom da puno drugih stvari nije ograničeno u svakodnevnom životu, da jednostavno ne postoji potreba za ovim. Jelenu i Sanjina do rođenja prvog djeteta dijeli svega 10 dana, a svi planovi oko poroda sada padaju u vodu. To je znači događaj koji ću doživjeti jednom, možda dva puta u životu. I volio bi prisustvovati, ne samo zbog žene, a znam da sam njoj sigurno velika psihološka potpora i da je nije svejedno da li je samo u tome ili sam ja tamo, nego isto zbog mene, jer vjerujem da je to jedna od onih emocija koje su jednostavno neponovljive u životu. Helgu do rođenja djeteta dijeli oko 2 mjeseca. Epidemiološka slika se dotada može i promijeniti na bolje, no ipak joj nije drago da u rodilištu bude bez supruga. Odluka nas uopće nije oduševila, ni mene ni mog supruga. Jedan i drugi smo računali zasigurno da će on moći biti prisutan na tom porodu, jer kako stalno i svi ti ginekolozi i savjetnici stalno savjetuju da je jako bitna ta emocionalna podrška ženi prilikom rođenja djeteta, i oni su sad to eto ponovno ukinuli. Nama je jasni su nam razlozi da oni žele zaštititi to bolničko osoblje. Nemamo ništa protiv toga, međutim mislimo da ukidanje pratnje na porodu neće nešto značajno doprinijeti poboljšanoj epidemiološkoj situaciji. Porod je događaj koji se ne može predvidjeti, pa onda ni realizirati testiranje trudnica i pratnje. Kako je broj osoblja u rodilištu ograničen, pribjeglo se ovoj mjeri da bi se osoblje zaštitilo i ostalo na raspolaganju pacijentima i u razdoblju koje slijedi. No ipak je riječ o privremenoj mjeri koja će se ukinuti nastankom povoljnijih epidemioloških okolnosti, istaknuo je jučer ravnatelj KBC-a. Mi smo odoljevali to učiniti koliko god je bilo moguće, međutim petak je struka procijenila da je ipak trenutak da se nažalost u ovom periodu takva praksa obustavi. Vijesti iz rodilišta spontano je na Facebooku okupila 500 žena koje, ponukane uspjehom trudnica iz Međimurske županije, potpisivanjem peticija i slanjem mailova na razne adrese, žele doći do svoga cilja. Ukoliko u tome ne uspiju, neke od njih razmatraju o mogućnosti poroda u Pulskoj bolnici, gdje je pratnja na porodu još uvijek dozvoljena.